Nadam se da ste dobro. Genitiv je jedna opširna tema koja mnogima zadaje glavobolje, pogotovo kada su u pitanju brojevi i imenice. Danas nećemo o tome, a danas ćemo naučiti kako koristiti puno, malo, nekoliko s imenicama i glagolima. Dobro, dakle, koja rečenica je točna? Puno ljudi je bilo na ulici ili puno ljudi su bili na ulici? Puno, malo, nekoliko par, to su količinski prilozi. Prilozi su u hrvatskom jeziku nepromjenjive riječi. To znači da se ne mijenjaju. Dakle, s njima nemamo padeže, ne mijenjamo završetak riječi i tako dalje. Za razliku od primjerice pridjeva, pridjevi se uvijek moraju slagati sa imenicom u rodu i broju, priloge ne mijenjamo. Ove količinske priloge koristimo s imenicom u genitivu množine. Naravno, ovdje govorimo o brojevim imenicama, dakle imenicama koje imaju množinu. Imenice koje nemaju množinu, njih koristimo u jednini, kao na primjer hrana ili odjeća. Dakle, to će biti u genitivu jednine, puno hrane i puno odjeće. Ali imenice koje imaju množinu, njih sa ovim riječima koristimo u genitivu množine. Na primjer, puno ljudi, nekoliko knjiga, par studenata, malo jabuka. Dobro, dakle to je jasno, to nije komplicirano. Sad se ovdje malo komplicira. Glagol koji koristimo sa takvim kombinacijama puno ljudi, malo jabuka i tako dalje, glagol mora biti u trećem licu jednine. Glagol se slaže sa prilogom. Dakle, možemo reći da u ovakvim konstrukcijama glagol ne prepozna imenicu. Kada koristimo glagol u perfektu, onda on mora biti u trećem licu jednine i u srednjem rodu. Evo kako to izgleda u primjerima. Puno ljudi šeta ulicom. Dakle, puno plus imenica u genitivu množine plus glagol u trećem licu jednine. Nekoliko knjiga je na stolu. Opet imenica u genitivu množine, glagol u trećem licu jednine. Par studenata uči u knjižnici. Malo jabuka je u kolaču. Idemo sada staviti te rečenice u perfekt. Puno ljudi je šetalo ulicom. Nekoliko knjiga je bilo na stolu. Par studenata je učilo u knjižnici. Malo jabuka je bilo u kolaču. Očito, prošlo vrijeme je ovdje u trećem licu jednine u srednjem rodu. Lo, šetalo, bilo, učilo. Ako želite malo vježbati, ovdje imate par rečenica koje možete prevesti na hrvatski, a rješenja su, kao i uvijek, na sljedećem slajdu. I eto, već znate da je točna rečenica puno ljudi je bilo na ulici. Nadam se da ste nešto naučili. Potražite me na linkovima, uživajte i vidimo se uskoro.